hrabri vatrogasci DVD-a Pribić spasili život starici. Povodom globalnog tjedna sigurnosti cestovnog prometa održana akcija kontrole korištenja autosjedalica u Zaprešiću. Zmajlović otkrio kako nisu započeli razgovori SDP-a i Možemo u Zagrebu. Otvorena je izložba Linije i kontrasti u Autonomnom kulturnom centru Medika. Uređenje zelenih površina na području grada Zaprešića. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vi gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Brzom intervencijom vatrogasci DVD-a Pribić spasili su život starici čiju je kuću zahvatio požar. Drvena konstrukcija kuće u potpunosti je izgorila, no ljudski život je spašen. Vatrogasci su u svega 7 minuta pristigli na mjesto događaja, a posebno im je zahvalu uputio i župan Stjepan Kožić. U svega 7 minuta nakon dojave o požaru u kući u općini Krašić, vatrogasci DVD-a Pribić izašli su na intervenciju i iz kuće koju je zahvatio požar spasili staricu. U intervenciji vatrogasci su se popeli ljesama u predvorje kuće gdje su provalili vrata i u posljednjoj prostoriji pronašli staricu, čije su čarape već bile zahvaćene vatrom. Nakon uspješnog spuštanja starice krenuli su s gašenjem vatre, a pomogli su im vatrogasci iz susjednog DVD-a Krašić. Drvena konstrukcija u potpunosti je izgorjela, no u cijeloj priči najvažnije je da je spašen ljudski život. Ovaj nesretan događaj sa sretnim završetkom najbolje govori o tome tko su vatrogasci i koliko je važno ulagati u njihovu opremu i u konačnici imati dobrovoljna vatrogasna društva doslovno u svakom mjestu. Intervencija u kojoj su spasili život svoje sumještanke bit će upisana velikim slovima ne samo u njihovom radu, već u cijelom tom kraju, poručuje župan Stjepan Kožić uputivši zahvalu vatrogascima na hrabrom pothvatu. Udruga Roda u suradnji s policijskom postajom Zaprešić održala je akciju kontrole korištenja autosjedalica u Zaprešiću. Putem akcije želi se ukazati na eventualne greške pri postavljanju samih sjedalica s ciljem povećanja sigurnosti djece u prometu. U Zaprešiću je povodom globalnog tjedna sigurnosti cestovnog prometa održana akcija kontrole korištenja autosjedalica. Ovom akcijom želi se povećati sigurnost djece, ali i svih ostalih sudionika u prometu. Pa ide, ajmo reći, solidno. Nisu svi pravilno vezani, a i jedno istraživanje od prošle godine koje smo radili govori da oko 42% roditelja u Zaprešiću vozi potpuno neosigurano djecu u vozilima. Kako točno treba namjestiti autosjedalicu nije lak odgovor, no ima nekih univerzalnih uputa na koje treba pripaziti. Nije baš jednostavno pitanje. Autosjedalice prate fizički razvoj djece, tako da se mora autosjedalice mijenjati sve do 150 cm visine, što je zakonska granica za korištenje autosjedalice. Iz Udruge Roda ističu da su ovakve akcije pokazale kako treba još puno raditi na podizanju svijesti građana o ovoj temi. Definitivno moramo još uvijek puno raditi na podizanju svijesti o važnosti i korištenja pravilnog autosjedalica i korištenja sigurnosnog pojasa u automobilu što se tiče i djece i odraslih, posebno što se tiče odraslih ljudi na stražnjem sjedalu, što je izuzetno rijetko u Hrvatskoj da se odrasli ljudi vežu na stražnjem sjedalu, a takvi nevezani putnici nisu opasnost samo za sebe u sudaru, nego i za sve ostale suputnike u vozilu. Istraživanje je pokazalo i kako roditelji, pogotovo na kraćim relacijama vožnje, ne paze na ispravno vezanje djeteta, ali i sebe. Na konferenciji za medije kandidat za župana Mihael Zmajlović istaknuo je kako službeni razgovori između Možemo i SDP u Zagrebu nisu započeli, te da se za to treba pričekati završetak drugog kruga izbora. U svome obraćanju iznio je i svoje viđenje HDZ-ove podrške županu Kožiću. Mihael Zmajlović na pitanje što misli opozicije SDP-a kao manjeg partnera u mogućoj koaliciji sa Možemo u Zagrebu, rekao je kako mu to nije drago, no ističe da eventualni razgovori o potencijalnoj koaliciji trebaju početi tek nakon drugog kruga izbora. A koliko je meni poznato, ti razgovori službeni nisu vođeni i mislim da se ti razgovori trebaju voditi nakon 30. svibnja, dakle nakon izbora, jer još izbori nisu završeni. Jer sada svaki dogovor je zapravo jalov, iako se može naslutiti da će u gradu Zagrebu doći do promjene da će Zagrepčan izabrati Tomaševića za gradonačelnika. Zmajlović je usporedio dosadašnje vođenje županije aktualnog župana Kožića sa vođenjem grada Zagreba od strane Milana Bandića. A nažalost, čovjek koji 20 godina vodi tu županiju, vodi ju metodama istima kao što je vodio i pokojni gradonačelnik Milan Bandić. Metode su iste, one čak i kandidat HDZ-a i njegove stranke, dakle Milan Bandić 365, nažalost simbolizira
jednu staru i korumpiranu politiku. Politiku koja je sama sebi svrhom, gdje se energija, gdje se iskustvo ne ulaže u rješavanje problema građana, već održavanje na funkciji. Za kraj Zmajlović je istaknuo kako u 20 godina vođenja županije od župana Kožića nisu riješeni neki od najvećih problema u Zagrebačkoj županiji poput javnog prijevoza. Nova izložba Linije i kontrasti u Autonomnom kulturnom centru Medika donosi seriju minimalističkih radova umjetnika Omusa. Digitalni portreti, grafiti i apstrakcije nastale su u zadnje 2 godine, a glavna umjetnička inspiracija upravo su stanovnici grada i njegova arhitektura. U Autonomnom kulturnom centru Medika otvorena je izložba minimalističkih radova pod nazivom Linije i kontrasti. Ova serija radova nastala je kombiniranjem oblika, boja, linija i položaja koji putem međusobnog kontrasta stvaraju ritam i dinamiku izloženih motiva. Ovo sad neka serija koju radim, baš zato se zove Linije i kontrasti, nekako minimalističke neke plohe putem kojih ja radim dubinu, ajmo reći u prostoru, da mogu napraviti neke sjene i portrete koje opet neko izgledaju realistično, ali nije baš sad onako 100% neki realizam. Autor izložbe, poznat pod pseudonimom Omus, bavi se izradom digitalnih portreta, grafitima i digitalnom abstrakcijom. Gradsku arhitekturu i stanovnike grada smatra neprisušnim izvorom inspiracije za svoje radove, a trenutno živi i radi u Zagrebu. U Zaprešiću su u tijeku radovi na održavanju zelenih površina. Posla je mnogo, a problem stvaraju promjenjivi vremenski uvjeti. Već smo duboko zagazili u proljeće, pa je krenulo i pojačano održavanje zelenih površina u Zaprešiću. No netipični vremenski uvjeti za ovo doba godine ometaju košnju i druge radove. Imamo velikih problema sa kišom, to svi vide, svaki dan je, barem jedan put je neki pljusak. Cijela sva površina je mokra i onda nam je malo to zadaje probleme u košnji, onda skupljamo dane da uspijemo to pokositi kak spada. Kroz nekoliko dana krenut će i sadnja cvijeća. To imamo iz našeg rasadnika, ove godine će se ljetnica posaditi oko 15.000 komada. One tulipane koje smo sadili u jesen, njih 12.000 komada, to smo sad zapravo u fazi vađenja, skladištenja i čuvanja za jesen. Evo, imali smo sadnju sad, posađeno je oko 60 novih stabala na području grada. Znači, bilo je nešto i rušenja, 20 stabala smo maknuli, što zbog bolesti, što prvenstveno smo gledali breze jer su one jako alergene pa smo njih micali. Uskoro kreće i postavljanje 40 novih klupica, a već su postavljeni stolovi za stolni tenis. 2 na Trgu mladosti i 2 kod piknik zone za jarki. Opet u toj piknik zoni recimo se može i malo baviti rekreacijom, sportom i tako. Također obnovljene su kućice, obnovljene su roštilji, postavljene su nove gornji dijelovi ložišta. Napravili smo 2 sudopera da građani mogu, kad su na pikniku, da mogu si oprati suđe i tak neke stvari, da tu malo taj dio je falio, pa smo to onda se odlučili za to. Dodajmo da su u piknik zoni za jarki postavljeni i novi koševi za reciklažu, koje su radi ušteda sami ručno napravili. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih podnevnih vijesti. Gledajte nas ponovno u 17.30. Do tada, lijep pozdrav!